Pozdrav, gaser i gaserke, evo nas opet. Nastavljamo sa radovima. Sad ću pokupiti ovaj šut u kese. I nakon toga moram riješiti stanje sa strujom. Znači, ovdje zove kak glavni osigurači. Mora njih ištekat, tu kutiju ištekača. I onda se sve žice po zidovima poslagat i zabit u zid. I tako kada on bude ove ploče, stirodur stavlja, onda može samo preko kabela lijepo stajte ovako, ovaj sančer je dobro testiran ove kopiće. Ako ću zabiti sve kabele u zide i spojiti ih do kutije. Taj stirodur što će onda nas montirat. Uzeo sam ovaj neke kese, baš kaza šut debele, ne mogu pukniti nikako. Ali problem što sam nju sad prepunio, jer ona teži sad jedno 50 kg, ona nam pomaka uče od njih negdje. Ali nema vize. Uzeo sam i koja je situacija s tim kabelima. Isključio sam dole ovaj glavni osigurač. Ide ovdje, tako da ne bi smjelo biti struje, da ću sve jedno provjeriti sa voltmetrom. Imat ću pricikat sve ove kabele. Sada sam malo primera, sad ću opet urat ove metalne dijelove, ovdje ide prozor. Thank you.
pitura sam sve u crno. Evi. Završili smo sve sa stirodurom. Odlično ispali, nam sam ovaj gore mali dijeličak i ovaj ovdje stupić odraditi, to ćemo sutra. Sutra ćemo to sve inkartat, izgletat, stavljamo u mrvicu i ove štekere ćemo ugraditi i ne znam ja šta ćemo sutra. I ovo isto ćemo riješiti, ovaj prolaz. Ovdje je dole isto trulo sve. Nije sve, ali mala rupa je trula tu. Ne znam šta ćemo sa tim. Ali ću vam javiti kad smislimo. Idemo, ča, mrak, jajte buk.
Njam. Za danas napravili smo dosta posla. Ove zidove smo sve izgletali, stavili mrežu. Ovdje smo betonirali ovu skalu. Ovdje smo do kraja ispunili sa ovom stirodurom. Ne znam ja što smo sabrali. Aha, ovdje smo riješili ovaj prolaz. Ovdje smo isto stavili stirodur tanji. Jer je to bilo trulo sve. Ta daska je bila trula i onda smo samo izrezali to gdje je trulo. Stavili stirodur i sad ćemo s ove strane isto staviti stirodura i onda to sve izgletati sutra. Pa će to biti dobro. Ovi zid ćemo dovršiti sutra. I sutra će biti ova finalna ka... finalni korak gletanja da se dovede u totalno glatko, da se može bojati preko toga. I tako, to jest, nećemo to sutra, sutra je nedjelja, sutra zidar ne radi. Tako da ćemo to ponedjeljak. A sutra ćemo ovaj prozor ubaciti i još neke gluposti. I to je to, ajte buka.